Pozdrav, ovdje je Inspektor Matije, danas pred nama imamo ovaj predivni sivi Opel Grandland u Ultimate paketu opreme. Unutra se nalazi 1.5 dizelski motor sa snagom od 96 kW. Kao što vidite, auto je u savršenom stanju, nema nikakvih oštećenja, niti tragova udubina od tuče. Isto tako smo ga prošli s uređajem za mjerenje debljine laka, te utvrdili da je sve u tvorničkom stanju. Sad ću vam pokazati kako to izgleda u praksi. Evo, kao što vidite, sve do 150 mikrona vam je tvornički lak. Od opreme izvana bi vam izdvojio prednja LED svjetla, prednje maglenke, prednje parking senzore, prednju parking kameru, imamo gore krovne nosače, imamo ove lijepe alu felge, isto tako i stražnja stakla koja su tonirana, stražnja LED svjetla, stražnje parking senzore i stražnju parking kameru. Auto isto tako dosta prosto, kao što možete učiniti. Što možete očekivati za jedno takvog SUV-a, sad ću vam pokazati. Evo, imamo električno otvaranje i zatvaranje prtljažnika. Imamo dosta prostora ovdje. Ovdje ispod nam se nalazi rezervni kompaktni kotač. I naravno, stražnja klupa je preklopna, sad ću vam pokazati. No, prije toga bi napomenuo da imamo ovdje grijanje stražnih sjedala. Isto tako dodatni USB priključak. I ovdje imamo naslon za ruke. Ovako se preklapaju sjedala. Dobije se sve u jednoj ravnini. Sad ću vam pokazati kako auto radi. Auto za svoje godište ima jako malo pređenih kilometara, to je 131.348. Auto smo isto tako prošli s uređajem za dijagnostiku, te utvrdili da je sve u redu. Od opreme iznutra bi vam izdvojio, imamo ovdje tempomat. Ovdje, kao što vidite, imamo i grijanje volana. Imamo grijanje prednjih sjedala i hlađenje, tj. Ventilaciju prednjih sjedala. Imamo dvozonsku automatsku klimu. Ovdje imamo bežični punjač i dodatni USB priključak. Imamo isto tako i navigaciju i imamo dodirni ekran. Imamo automatsko paljenje svjetla, isto tako i brisača. Svi podizači prozora su na struji, isto tako i vanjska glava koja su isto tako sklopiva i grijana. Auto će danas biti oglašen na našoj Navistar platformi gdje možete vidjeti i dogovoriti se za probnu vožnju na koju dolazimo mi kao Navistar inspektori. Pa se tamo vidimo. Pozdrav!